Stražnja sjedala sastoje se od zasebno prilagodljivih sjedala. Ovisno o verziji, mjesta na bočnoj strani mogu imati grijana sjedala. Ručno sklapanje i otklapanje moguće je pomoću ručice koja se nalazi na svakom sjedalu. Verzija sa 7 sjedala ima 2 sjedala koja se mogu spustiti u pod. Omogućit će lako smještanje 2 dodatna putnika. Pristup se omogućuje podizanjem ručice u drugom redu sjedala prema naprijed. Nakon smještanja u sjedalo u trećem redu, povucite sjedalo u drugom redu kako biste ga vratili u odgovarajući položaj. Sjedalo se mora pravilno blokirati na svom mjestu. Električni sustav deblokiranja omogućuje da se stražnja sjedala u drugom i trećem redu spuste kako bi se dobio ravan pod. Stoga je prilagođavanje za prvine utovarnog prostora brzo i jednostavno. Ako je vozilo zaustavljeno, sigurnosni pojasevi stražnih sjedala odvezani su i prednji naslonik za glavu spušteni. Naredba se daje pomoću tipkovnice u prtljažniku ili pomoću višefunkcijskog zaslona. Odaberite sjedalo ili skupinu sjedala koja želite spustiti i potvrdite. Kada se spuste sva stražna sjedala u pod, dobiva se potpuno ravna površna utovara za prvine 2040 kubičnih decimetara.